Bog. Pozdrav. Bog. Stavite vi masku, stavite. Dobro, okej. Evo, gospodine ministre, kako je bilo ovo gledati, jeste li zadovoljni? Pa je, evo, bilo impresivno zaista jer prvi puta sam došao praktički na ovakav jedan događaj. Iako za posljednje vrijeme se dosta tih tunela probija, poglavito na cesti, pristupnim cestama Pelješkom mostu. Kao što znate, ovaj projekt vrlo vrijedan za Splitsko-dalmatinsku županiju. Dio je, odnosno jedna faza velikog projekta multimodalne platforme koja će zapravo rasteretiti čitavu D8 magistralu i preuzeti sutra promet i rasteretiti naravno ovaj najveći prometni problem u Hrvatskoj, a to je prometovanje vozila od Splita prema Omišu. Tunel dug 600 metara, tunel Komorjak, nakon toga što je prije više godina i ovaj tunel spojen, odnosno probijen, sada će probijanjem ovog drugog tunela krenuti radovi na mostu, dugačkom 215 metara preko Cetine, čime će onda zapravo ovi radovi ići prema svome kraju. Ponavljam, ovo je jedna od faza čitavog projekta. Mi ćemo sve daljnje faze projekta uglavnom pripremati za sljedeću financijsku perspektivu i to će biti zapravo udarni projekt nakon što je u ovoj perspektivi bio Pelješki most pristupnim cestama, multimodalna platforma u cijeloj dužini koja ne ide u vrijednosti, investicija jednaka Pelješkom mostu, će ići na financiranje sljedećeg operativnog programa.